Umjetnička akademija u Osijeku pruža kreativne izazove skrivene u dubini mladosti i otkrivanje vlastite osobnosti široj javnosti, djelujući u ulici Petra Svačića 1/F. Osnovana je 18. listopada 2004. godine. Akademija ustrojava i izvodi sveučilišne umjetničke studije te razvija vrhunsko umjetničko stvaralaštvo i znanstveno-istraživačku djelatnost u polju umjetnosti za praktičnu i teorijsku nastavu pojedinih vrsta studija, potpomognuta vlastitom knjižnicom te uredima dekanata i administrativnog osoblja. Stjecanje akademske titule prvostupnika glazbene i likovne kulture, glume i lutkarstva omogućeno je kroz 3 odsjeka za glazbenu, likovnu i kazališnu umjetnost. Mi smo jedina akademija u Hrvatskoj koja obrazuje buduće glumce lutkare. Uspješnim zalaganjem dosadašnjih dekana magistra umjetnosti Josipa Jerkovića, profesora magistra Josipa Alebića i sadašnje dekanice profesorice doktorice znanosti Helene Sablić-Tomić, Akademija uspješno doprinosi kulturnom i umjetničkom životu grada Osijeka, organizirajući različita kulturno-umjetnička događanja kroz svoj znanstveno-obrazovni rad te znanstveno-umjetničke nacionalne i međunarodne projekte. Umjetnička akademija u Osijeku, osim što doprinosi kulturnom i umjetničkom životu grada u kojem djeluje, ostvarila je i s drugim hrvatskim gradovima uspješne suradnje, od kojih se mogu istaknuti Musical Trenk Kabaret Požega, Međunarodni festival kazališnih akademija Dionis Đakovo, Kiparska radionica Vinkovci, Međunarodni festival vokalne glazbe Intervox Vukovar, Glazbeni festival Varaždinske barokne večeri Varaždin i Kultura i umjetnost s Tinom Ujevićem Vrgorac. Također, Umjetnička akademija u Osijeku uspješno surađuje s evropskim akademijama u Rumunjskoj, Slovačkoj, Češkoj, Mađarskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Sloveniji, Austriji, Njemačkoj i Italiji. Značajniji projekti kojima Akademija postaje dijelom domaće međunarodne stvarnosti su Međunarodni festival kazališnih akademija Dionis, Međunarodna revija lutkarstva Lutkokaz, završna izložba svih studenata preddiplomskog i diplomskog studija likovne kulture, Međunarodna studentska kiparska kolonija Jarčevac, Božićne glazbene svečanosti Glazbos festival, Međunarodno natjecanje mladih pjevača Lav Mirski u sklopu novoosnovanog festivala vokalne glazbe Intervox, sudjelovanje studenata sva 3 odsjeka na Festivalu znanosti, Osječkom ljetu kulture i Osječkom ljetu mladih, edukativno-prezentacijski projekt Susreti u knjižnici. Vrata Umjetničke akademije u Osijeku širom su otvorena za vašu kreativnu budućnost. Postanite dio naše umjetničke obitelji.